Jučer je u Mrkoplju oživjelo sjećanje na tragično poginule partizane koji su 1944. stradali tijekom zimskog marša kroz planinski masiv Bjelolasice. Njihov je život okončan na Matiš Poljani, koja je danas podsjetnik na 26-oricu pripadnika 13. Primorsko-goranske divizije koji ipak nisu uspjeli protiv goranske hladnoće. Jedan od onih koji je uspio preživjeti je Romano Grbac. Znam da sam stao na sred Matiš Poljane, bili smo tri u grupi, jednoj Dolčiću, odmor, i tu smo jedno 20 minuta stali, a nismo znali zašto. Odmor, ne, za odmor, a zima. A ja sam slučajno imao desetara, ja sam i djete, ja nisam znao gdje je istočni zapad. Taj desetar kaže, ne smijemo sjediti, moramo se kod tega skupa po snijegu na tlo. Memorijal mira 26 smrznutih partizana podsjetnik je na strahote koje su se dogodile, a na nama je da nastavimo borbu kako se takve stvari više nikada ne bi ponovile, naglasio je Dinko Tamarut. Užasne žrtve i tragedije se događale ovim krajevima i zato evo cilj je našim udrugama, cilj je nas svih misleći normalno, misleći ljudski, da posjetio se na te događaje i na te dane, da nikada se to ne zaboravi, a usparo sa ciljem da se to više nikada ne bi ponovilo. Borba se nastavlja i danas, doduše protiv nešto drugačijeg protivnika. Bijela kuga, nažalost, iz godine u godinu prijeti Gorskom kotaru. Za svakog čovjeka koji živi na području Gorskog kotara, za svakog mladog čovjeka koji želi otići, za onoga koji je otišao pa se možda želi vratiti, za svaku obitelj, u ekonomskom smislu, u podizanju standarda kvalitete života, otvaranju novih radnih mjesta, kako bi evo i nakon 56 godina i nakon 70 i 80 godina ovdje bilo ljudi koji će se sastajati na ovaj datum i obilježavati ne samo memorijal 26 smrznutih partizana, već sve ono što ljudi u ovom kraju slave. Ipak i unatoč crnim prognozama, u Mrkopalj se pomalo vraća život. Plani od Mrkoplja stvoriti centar mira. Mislim da nismo uspjeli predvidjeti tu Matiš Poljana na odgovarajući način. Evo ja osobno ostao mi jedan podatak u sjećanju kad je bilo obilježavanje iskrcavanja na Romandiju pred nekoliko godina. Bilo je 100.000 ljudi se okupilo. Naravno, ne mogu očekivati da ovdje dolaze 100.000 ljudi, ali da bi to moglo kroz ljetni memorial mira koji se održava u 6. mjesecu, pa kroz zimski, pa kad bi uključili škole na temu samoga mira, ideje mira Franje Starčevića, da se te mlađe generacije upoznaju u tom smislu, mislim da je to ispravni put. Prema posljednjim podacima u Mrkoplju je registrirano oko 1100 stanovnika, no realna brojka kreće se oko 800-tinjak.